Ćao dragi ljudi, dobro mi došli još jedan video. Moje ime je Romana, ako ste tek stigli na kanal stisnite subscribe, naravno svaki like znači hvala ti na svemu što radiš i od sad ću vas uvijek pozivati na samom početku tako da odmah podignemo energiju na jedan ljepši, viši nivo zahvalnosti, davanja, dijeljenja i primanja. Današnja tema je, ajmo reći, energy update za 6. mjesec, iako smo u biti odvalili skoro trećinu ovog 6. mjeseca, želim se doslovno reflektirati na sutrašnji događaj, na 10.6. Dakle, danas je 9. sutra je 10.6. Zato jer se sutra dešavaju dva fenomena, to su dakle, mladi mjesec, početak novog mjesečevog ciklusa i druga stvar je solarna eklipsa, odnosno pomrčina sunca. Znate da na Instagramu i Facebooku baš iz dana u dan u dnevnim objavama govorim o snažnosti energija, općenito o dobu, energetskom dobu u kojem se nalazimo, o prelasku iz 3D u 5D, dakle vi koji ste duže ovdje znate o čemu pričam, vi koji ste se tek priključili, slobodno pišite u komentarima, pa ćemo i u komentarima razviti diskusiju o tome. Ako treba neka dodatna objašnjenja, neka pogleda i ranija videa za 5. mjesec i ranije gdje smo govorili o energijama. Dakle, nalazimo se stvarno u jednom moćnom, snažnom, potentnom energetskom periodu gdje se doslovno ubrzava tijek događaja, rasplet događaja. Što je brža energija, to su veće promjene u nama i te promjene naravno mogu biti zbunjujuće, bolne, zato jer smo u procesu čišćenja, pročišćavanja i doslovno izlazi na površinu sve ono što je možda godinama ili decenijama, da kažem i tisućljećima ili pita Boga koliko milijuna godina bilo energetski potisnuto u neke dubine nas i sad je spremno da izađe van. Zato jer jednostavno se energija oko nas podiže na više razine, nivoe i mi kao ljudi koji se prilagođavamo svojoj okolini, dakle naša vibracija, naša energija podsvjesno i prirodno pokušava se uskladiti sa energijom koja nas okružuje i zato je toliko izazovno. Dakle, šta vam želim poručiti? Da postavite namjeru, da se pripremite, da osvijestite sve ono što se dešava, dakle jučer, prekjučer, danas, predstojeći dani, sutrašnjim fenomenima, što će se dešavati sutra i u narednom periodu u smislu emocionalnih iskustava, u smislu emocionalnih promjena, jer sve ono što se dešava oko nas mene najprije zanima sa fizičke, psihičke i emocionalne razine, jer na kraju krajeva ovdje na ovom kanalu o tome i pričamo. Kako da se što lakše uskladimo, da poštujemo onaj go with the flow, dakle da ne pokušavamo mijenjati svijet oko sebe, da pokušavamo razmještati rasporede zvijezda na nebu, dakle nema smisla, ili mijenjati ljude, ne daj Bože. Dakle, jedino što možemo je osvijestiti sebe, osvijestiti svoje senzacije, osvijestiti svoje trigere, svoje traume, svoje misli, riječi, potrebe, žudnje i dovesti ih u poveznicu sa dešavanjima oko nas i pronaći najbolji način kako da iskoristimo te aspekte koji su takvi kakvi jesu, da nama svakom individualno najbolje služe. Ja sam se zapisala par stvari i prvo što želim reći da, dakle, New Moon, ovaj mladi mjesec, on je početak novog ciklusa, odnosno oznaka za početak nove faze, kako mjesečeve, tako i naše energetske faze. Dakle, kada je puni mjesec, tada znamo da je fokus na reviziji šta smo postigli. Dakle, to je faza rezultata. Kada je mladi mjesec u pitanju, to je doslovno novi list, nova stranica ili nova knjiga, ako želite. Ili potpuno novi život. Imate priliku u svakom ciklusu potpuno novog sebe namijeniti, namjeriti i na kraju krajeva izgraditi do završetka ciklusa. Dakle, kad je mladi mjesec, ono što je najbolje, za što su najpodobnije energije, je da doslovno zapišemo stvari koje smo shvatili da više nisu dio nas.
koje su pripadale nekoj staroj verziji nas, bilo da su to neke navike, bilo da su to dakle fizičke navike, nešto što smo nekad prije u prošlosti radili, a sada shvaćamo da nam više ta navika uopće ne služi, da uopće ne pripada nama, da više nije ono, da to više nije moje. To je pripadalo nekoj staroj verziji mene. To ne mora biti samo fizička navika, to može biti i misaona. Nešto što sam prije onako u govoru koristila neke riječi ili neke fraze ili neke poštapalice ili način na koji sam vodila razgovore sa određenim ljudima i sad vidim da ta vrsta komunikacije više ne pripada meni. Misli koje sam imala o sebi, vjerovanja koje sam imala o sebi i ljudima oko sebe, neka vjerovanja koja sam imala, možda i škole, učenja koja sam učila i sad vidim da ta učenja više ne pripadaju meni. Sada je vrijeme, kada je mladi mjesec, da doslovno popišemo sve te stvari koje, kao da smo napravili inventuru i kažemo aha, dakle, to više ne pripada meni, to više ne pripada meni. Kao da radite, tko se bavi marketingom ili možda da vodi svoje poduzeće, kada se radi rebranding. Jel' tako? Dakle, ponovljuje se brand, temelj ostaje isti, ali sve ono što više ne pripada viziji i misiji, aktualnoj viziji i misiji tog brenda, to se napušta, jel' tako? Ti stari, zastarjeli koncepti se napuštaju. Tako isto i sada, dakle, zadatak svakog od nas ponaosob je da provjerimo šta je to što više ne paše ovoj novoj verziji nas koja je sada u ovom sadašnjem trenutku, zapisati šta je to sve i doslovno fizički spaliti taj papir, unesite se u taj proces, unesite se u taj mini ritual, spalite to zato jer vatra je element, jel tako, jedan od 4 osnovna elementa, iskoristite energije, zemaljske energije tih elemenata da doslovno i metaforički i fizički i psihički i emocionalno zatvorite taj proces na svim razinama. Dakle, doslovno sagorite te dijelove sebe koji više nisu vaši i tada okrećete ovaj novi list i pišete namjere onoga što jeste, odnosno što želite da vam se oplodi, što želite da vam se materializira. Mladi mjesec je period kada sadimo sjeme. Dakle, prvo trebamo srediti zemlju, tako ne možemo saditi sjeme u nepriređenu zemlju. Dakle, prvo spaliti sve ono što nismo, počupati sav korov, odbaciti to od sebe, zahvaliti se, pozdraviti se i otpustiti, a zatim na tu svježu zemlju koja je spremna za novi proces koji će nam donijeti puno plodova, tada sadimo sjeme, namjeru svega onog što želimo da bude dio nas, dio našeg fizičkog iskustva. Dakle, doslovno na papir napišite sve one želje koje su vam kristalno jasne da su vaše u sadašnjem trenutku. Bilo da su to fizičke, materijalne želje ili psihičke, emocionalne, nematerijalne želje. Bilo da želite posaditi sjeme nove navike koju želite imati u svom iskustvu, novih vjerovanja, novih uvjerenja ili fizičke manifestacije nečega, sada sadite to. Ili hoćete kuću, auto, novi posao, partnera, novu verziju sebe, ili fizički izgled, doslovno možete ići i u generalno i u detalje, doslovno kako vam je osjećaj. Dakle, napisati tu listu i tada iskoristite element vode. Znate da voda podržava život, dakle doslovno zalite, možete se vi okupati u vodi, udubite se u taj proces. Ako vam je smiješno, smijte se, smijeh vam samo može podržati energiju. Doslovno se prepustite tom procesu, vratite se u one svoje korijene, ne kao možda vaše korijene, ali korijene naših predaka. Doslovno iskoristite sve ono što nas podržava da ostvarimo svoj maksimalni potencijal u svim ovim fenomenalnim zbivanjima. Htjela bih vam još reći, dakle, kažem sutra, što je mladi mjesec, prilika da otpustimo sve ono što nismo, da sagorimo sve one dijelove sebe koji više ne pripadaju nama, kako bi očistili prostor za sadnju svega onog što ćemo tek postati. Dakle, period sadnje nije period plodova. Kada će doći puni mjesec, tada ćemo doslovno napraviti reviziju šta smo manifestirali od posađenih namjera, čemu možemo dati više pažnje, što možemo još dodatno zaliti i tako dalje. Dakle, to je još i pomračina sunca, dakle, to je još jedan nebeski fenomen u kojem
samo potencira još tu snažnost energija. I ključne riječi ovog perioda, evo ja sam si ovako zapisala, dakle jasnoća, iskrenost i vjera u sebe. Kada kažem jasnoća, mislim jasnoća u preciziranju onog što više nije naše i u definiranju onog što želim da postane moje. Dakle, doslovno da vježbate tu jasnoću definiranja, da se usudite biti jasni, precizni, koncizni u vezi onog što nikako više nije dio vas i onog što svakako želite da, što ste osvijestili da je dio vas i što svakako želite da postane dio vas. Dakle, biti jasan i precizan u onome što ne želiš i u onome što želiš. Naravno, zapisati. Iskrenost. Dakle, druga ključna riječ je iskrenost. Znači, s obzirom da je sad aktivna, možda ste i vi primijetili, znači da ta mentalna zbunjenost, da se zapetljamo sami u svojim mislima, kao da nam je neko pomutio razum ili kad komuniciramo s nekim, da kao da nam petlja riječi dok međusobno komuniciramo, kao da nikako sastat se, da sami sebe razumemo, da razumemo tu osobu preko puta i da ta komunikacija bude nekako protočna. Dakle, najjednostavniji lijek za raspetljat taj zapetljanac komunikacijski je iskrenost. Dakle, doslovno što smo jednostavniji u svojoj istini, to će jasnoća komunikacije biti lakša, prozračnija, tečnija, protočnija. Eto, dakle, to je što se tiče iskrenosti. I treća ključna riječ je vjera u sebe. Vjera u sebe po pitanju vjere u svoju odluku, u svoju moć, vjera u svoju, da kažem, da se možete osloniti na sebe, da vam ne trebaju izvanjske potvrde, da vam ne treba netko drugi reći šta je najbolje za vas, nego ja vjerujem u sebe da ono što osjećam intuitivno da je dobro za mene, da je to najtočniji odgovor. Dakle, da ne sumnjamo u one znakove koje dobivamo, poruke koje dobivamo intuitivno, dakle iz svog bića, da doslovno postavimo namjeru da više vjerujemo sebi, sami sebi, svako ponaosob, nego drugima koji govore. Dakle, sad i dok slušate ovaj video, osjetite šta, doslovno poslušajte šta osjećate dok slušate riječi koje govorim. Dakle, ne sad uzeti sve ovo što sam ja rekla, kao da potpisujete bjanko ček i ona je tako rekla i to je tako. Dakle, propustite sve te informacije kroz svoju utravu. Ja uvijek tu pokazujem kao kroz solarni pleksus. Dakle, propustite to kroz svoje polje, osjetite te informacije, uključite svoj kritički dozvolite sebi da povjerujete da je vaš osjećaj u pravu. Eto, to znači vjera u sebe. I po pitanju svega, dakle po pitanju zdravlja, zdravstvenih izbora, to je sad vrlo, vrlo aktualno. Hoću donijeti ovaj izbor ili ću donijeti onaj izbor. Dakle, pokušajte se staviti u jednu praznu prostoriju, meditacija je izvrsno stanje za to, da doslovno zaklopite oči, povežete se sa svojim dahom i pitate sami sebe, ok, šta ja zaista želim, šta je meni zaista tu bitno, ako se nečeg plašim, čega se plašim? Da li je to moj strah ili sam pokupila tuđe strahove? Da li to što mi se vrti po glavi, te misli koje mi se vrte po glavi, te sumnje, da li su to zaista moje sumnje ili su to sumnje ljudi oko mene ili koje sam, ne znam, čula na vijestima ili negdje? Dakle, to znači provjeriti sam sa sobom šta misliš, šta osjećaš, gdje stojiš po pitanju toga i vratiti vjeru u sebe, jer nema boljeg i točnijeg odgovora od onog koji vam dolazi iznutra. I to se vježba. Tako, dakle, i po pitanju zdravlja, i po pitanju ljubavnih izbora, poslovnih izbora, odnosa, obiteljskih, prijateljskih, svega. Dakle, ono kad se kaže odgovori su unutra, doslovno su unutra, zato jer osjećaj koji osjećate je odgovor koji tražite. Samo je pitanje koliko ćete mu povjerovati, a koliko ne. Dakle, potičem vas da iskoristite energije ovog mladog mjeseca, sunčeve eklipse, još jednom da jasno, glasno, koncizno kažete što ne želite, što želite, što je to što želite zasaditi, sjeme čega želite zasladiti i plodove čega želite dobiti, manifestirati u narednom periodu. Sve zbunjujuće situacije raspetljati iskrenošću i, dakle,
poticat, razvijat, vježbat kondiciju vjerovanja u same sebe. Eto, to je to, kao kratko 15 minuta. Pišite mi u komentarima ako imate neke simptome uzašašća ovih, ako osjećate energije, ako osjećate zbunjenost u komunikaciji. Ako vam je služio ovaj video, stisnite like, to povećava algoritam i doslovno podržavate kanal da raste i da ova informacija dođe do svih onih do kojih treba. Tako da nije samo moja energija u ovome, nego je i vaša, zato jer smo zajedno svi ovdje. Također mi pišite kako su vam prošli ovi mini ritualčići, da li ste se prepustili, da li ste uživali u njima. Ja jedno čekam sutra da napravim te svoje čare, bare, mare. I ljubim vas, šaljem vam pusu, pretplatite se na kanal ako još niste, rastemo zajedno, ljubim vas. Mua!